Vidjeli smo inflacije kada uspoređujemo ovogodišnji s prošlogodišnjim lipnjem galopira. Cijene su narasle za više od 12%. Kako to komentirate prije svega? Što bi trebala s druge strane poduzeti vlada i što u tom kontekstu očekujete od novog ministra finansija? Dakle, da, evo vidjeli smo sada i izašao podatak, dakle, o godišnjoj, zapravo o porastu potrošačkih cijena. Želim naglasiti da je najveći porast upravo u sektoru prometa, što pokazuje da su upravo energenti ti koji najviše utječu zapravo na samu inflaciju, nakon toga upravo u području hrane i pića. Kada pogledate kojim sektorima najviše rastu cijene, tada vidimo da su to oni sektori koji upravo kod onih najnižih dohodovnih razreda, dakle kod naših građana koji imaju najniže prihode, stvaraju najveći efekt. Jer kad vam raste prijevoz i hrana i piće, a to zauzima najveći dio kućnog budžeta onih koji imaju niske plaće, tada zapravo znamo da se radi o ozbiljnom udaru na one najsiromašnije. Mi smo ovaj tjedan imali okrugli stol upravo na temu inflacije i nadolazeće recesije sa stručnjacima iz akademskog područja i ljudima koji se stručno bave tim pitanjima. Ono što je bio opći zaključak i konsenzus na tom okruglom stolu je da vlada treba dizajnirati mjere koje daju direktne transfere onim skupinama koji su najviše pogođene inflacijom, a ne horizontalne koje na sve djeluju jednako. To konkretno znači da je potrebna pomoć kućanstvima upravo u ove dvije kategorije, prijevoz, hrana i piće, direktnim transferima, bilo direktnim financijskim voucherima ili na bilo koji drugi način, i to onima koji jesu najpogođeniji, a ne i onima koji možda to mogu isfinancirati s obzirom da spadaju više dohodovne razrede. Jasna poruka je bila da je potrebno segmentirati grupe naših građana s obzirom na prihode i imovinu koju imaju i onda ciljati pojedinačne mjere. Nikako više ne uvoditi ove horizontalne mjere na koje se zapravo jako velik dio novca se onda rasipa i odlazi i prema onima kojima to nije nužno. Želim reći još jednu stvar. Opća stopa inflacije je neki podatak kojim se barata u javnosti, međutim, ona ne otkriva puno toga o strukturi ekonomije u Hrvatskoj i ne otkriva puno toga šta sve utječe na rast cijena. Međutim, ta visoka stopa inflacije godišnja koristi se kao argument za podizanje kamatnih stopa u financijskoj industriji. Dakle, najviše će zapravo toga profitirati od dizanja tih kamata financijska industrija koja je malo pala u drugi plan u zadnjih 13 godina. Šta to konkretno znači? Ako je nama financijska industrija, dakle banke, tako da, najkapitaliziranija u Hrvatskoj, dakle najbolje stoji, rekli bi običnim riječima, mislim da je na ministru Primorcu da vidi na koji način se dio krize može preliti na njih kako bi zapravo solidarno sudjelovali u toj krizi i ne prebacivali samo na građane. Postoje mjere kako se to može napraviti i postoje načini i da i dalje, mada ulazimo u euro, utječemo na to kakve kamate će banke imati prema građanima, dakle u ovom potrošačkom dijelu, minusi, potrošački krediti itd. Mislim da tu treba intervenirati i da će biti ključno, zapravo ključni test za ministra Primorca, je li spreman prebaciti teret krize na one koji imaju već sada puno i na te sektore, a zapravo spasiti građane i ne dozvoliti ono što će se neminovno dogoditi ako rastu kamatne stope, a to je da će padati cijena rada, da će padati zaposlenost i da će zapravo dolaziti do sve teže i teže situacije za velik dio kućanstva u Hrvatskoj.